sam ja pronašao prije 3 godine kopajući ovdje kamenolom iz spartacija kamena za puteve. I ljudi koji su 104 godine živjeli, bake, da su njihovi preci sada stari koji kažu da ima preko 200 godina kad je tude pala jedna velika stijena, kaže, odrunula se od mjeseca, tako su stari ljudi govorili. I ta stijena koja je sišla, užarena stijena, koji nisi mogao prići blizu, sve su kuće koje su okolno bile na stari način građene, pospadale sa svojih kuća. Svaki dan dolaze ljudi, oblaze, većinom naučni ljudi, djeca iz škola i tako interesuju to.